Iz Gospićko-senjske biskupije stiže vijest o dekretima Gospićko-senjskog biskupa monsinjora Zdenka Križića, kojim su izvršene imenovanja, razrješenja i premještaje svećenika u biskupiji. Crkva ima svoju jednu praksu da po potrebama ili same biskupije kao jedne partikularne crkve ili po potrebama njezinih župa, a uvijek ili opći cilj crkve je i nas kao vjernika, spasenje svih vjernika, njihovih duša. Crkva ima tu praksu onda imenovati svećenike ili razrješivati sa nekih dužnosti kako bi ih imenovala na neku drugu dužnost da bi tamo donijeli evo veću korist koja, evo kako sam rekao na početku, tiče se uvijek spasenja vjernika i njihovih duša, zapravo za dobro njihovih duša. Biskup koji je na čelu jedne biskupije, on je odgovoran za upravljanje na svim područjima te biskupije. Tako i na području premještaja, zapravo personalnih promjena unutar jedne biskupije. I biskup savjetujući se sa svojim najbližim suradnicima, sa svećenicima, sa svojim savjetnicima, donosi odluke kada je potrebno koga premjestiti i na koju župu ili na koju bilo drugu službu, da bi on tamo mogao donijeti veću i bolju korist. Gospićko-senjska biskupija ima 48 svećenika i 86 župa. Kako svaka župa nema svoga svećenika, nedostatak se trude popuniti tako da svećenik iz najbliže župe opslužuje i onu susjednu. Od tih 48 svećenika, 11 je svećenika koji su iz redovničkih zajednica, koji ne pripadaju Gospićko-senjskoj biskupiji. Tako su se i ove godine dogodile promjene i u tim redovničkim zajednicama, pa na primjer u Gračacu, Fratino Labrović koji je evo zadnje 3 godine bio tamo na službi, dobio je od svoga redovničkog poglavara premještaj i odlazi na drugu službu, a na njegovo mjesto dolazi jedan drugi fratar, fra Ivan Šimunac. Također dogodila se promjena i kod redovničkih poglavara Hercegovačke Franjevačke provincije koji su donijeli odluku evo zbog potreba njihove provincije da će povući 2 fratra koja su djelovala na području naše biskupije, a oni su opsluživali župe gore kod Ogulina, to su Plaški i Saborsko, Tounj i Tržić Kamenica. Brigu o tim župama preuzela je Gospićko-senjska biskupija. Svećenik koji je djelovao na Plitvicama kao salezijanac iz družbe salezijanaca Don Boska, Don Goran Antunović, i kardinirao se, postao član Gospićko-senjske biskupije, te je postavljen da upravlja župama Saborski i Plaško. Što se tiče premještaja drugih svećenika u našoj biskupiji, evo prije manje od 1 dana na svetkovinu Svetog Petra i Pavla, 29. lipnja, ovdje u katedrali u Gospiću, naš biskup Zdenko zaredio je novog svećenika, velečasnog Josipa Tomljanovića, i on je sada poslan na službu u Ogulin kako bi tamo bio župni vikar. Što se tiče drugih svećenika, tu su još dogodile se evo promjene. Velečasni Ivica Miloš iz Klanca, on je premješten na službu u Ogulinsko Zagorje i Modruš. Župnik iz Modruša i Zagorja, prečasni doktor Željko Blagus, on je imenovan za župnika u Josipdolu i za župnika u Tounju i Tržić Kamenici. Velečasni Petar Šporčić, koji je bio župnik u Josipdolu, dolazi na mjesto župnika u Klancu, Aleksinici i Donjem Pazarištu. Što se tiče evo još nekih drugih promjena, tu imamo da je u svakoj biskupiji postoje određena povjerenstva u radu, u pastoralu sa vjernicima. Jedno od tih povjerenstava je i pastoral Roma. Mi imamo na području naše biskupije i romsku populaciju, pa je potrebno evo imati i njima povjerenika koji će posebno skrbiti o njihovim potrebama. Do sada je to bio velečasni Josip Štefančić, a sada je tu službu preuzeo, to jest imenovan na tu službu velečasni Josip Tomljanović, mladomisnik koji se prije nekoliko dana zaredio i koji će uz to obnašati službu župnog vikara u Ogulinu. Svećenički redovnički poziv upao je u svojevrsnu krizu, pa sve manje mladih želi postati svećenici ili redovnice. Svećenički kandidata za našu biskupiju imamo 9. To je 8 bogoslova, to su oni koji već studiraju ili koji su već pri kraju teološkog studija. I imamo jednoga koji je u sjemeništu Zmajević u Zadru, koji prolazi srednjoškolsko obrazovanje, a nadamo se nakon toga onda da će upisati i teološki studij kako bi zapravo priveo svoju izobrazbu i postao svećenik.
Jasno da nam je potrebno zvanja, ali evo i kao crkva tu smo jako pozvani i odgovorni koliko i moliti, ali toliko i proispitivati sva ta zvanja, jeli, da ona budu u skladu i duhu današnjeg vremena, ali zapravo da drže se onoga što crkva od njih i očekuje. Jedan od razloga ovog problema je i kriza u obitelji. Današnje obitelji više nisu mnogobrojne kao prije, a i djeca su sve dostupnije i privlačenije ovozemaljske stvari. Velečasni Mišel Grgurić ističe da su i oni kao crkva odgovorni i pozvani što više se približiti mladima i utjecati na njih svojim pozitivnim primjerom.